Pokretanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 1. travnja 1912. s naslovom Kršćanstvo i zakon. Ključni tekst, jer tko ljubi drugoga, ispunio je zakon. Rimljanima 13.8. Isus i njegovi apostoli protumačili su sklad između kršćanstva i židovstva. No čini se da danas relativno malo kršćana jasno razumije tu temu. Današnja studija ima za cilj razjasniti njihove razlike i harmonije. Veliki učitelj je izjavio da nije došao da uništi zakon i proroke, nego da ih ispuni. Dok se o zakonu govorilo kao o Mojsijevom zakonu, to je zapravo bio božanski zakon dat Izraelu kao osnova za božanski savez s tom nacijom. A Mojsije je samo stajao kao posrednik tog saveza zakona, tog sporazuma, kojim je Izrael bio obvezan držati se zakona, a Bog je bio dužan, ako su to činili, dati im vječni život, božansku naklonost i veličanstvenu prednost da budu njegovo oruđe za blagoslov svih naroda pod Mesijinim kraljevstvom. Neuspjeh čak i najiskrenijih Izraelaca da steknu obećani vječni život dokazao je ne da je Boži zakon bio nepravedan, koji bi u jednom trenutku trebao biti odbačen kao nedjelotvoran, već da je Izrael kao i ostatak svijeta dijelio nasljeđem adamske slabosti, koje su toliko narušile njihovu moralnu kvalitetu da nisu mogli održati savršeni božanski zakon u njegovom duhu, duhu zakona, koji je naš gospodin definirao kao svesrdnu ljubav prema Bogu i zlatno pravilo, ljubav prema bližnjemu. Isusovo evanđelje veliča židovski zakon priznajući njegovu pravednost, njegovu razumnost i priznajući da je greška u potpunosti na čovječanstvu. Isusova tvrdnja u odnosu na svoje sljedbenike je sljedeća. On je, budući da je savršen, bio u stanju savršeno držati Mojsijev zakon i stoga je imao pravo na vječni život i nije trebao umrijeti. Ali umjesto da zadrži svoj život, on ga je položio požrtvovno kao dio velikog božanskog plana za ljudsko otkupljenje. Ta će žrtva svijetu donijeti blagoslovljene prednosti i prilike za vječni život koje će, kako je obećano, donijeti Mesijino kraljevstvo. Ali u međuvremenu, otkupitelj provodeći Jehovine planove, nudi pripisivanje svoje zasluge svakome tko ima njegov duh. Onaj pune posvećenosti da vrši očevu volju, požrtvovno polažući sadašnji život, kako bi se otkupiteljem stekao nebeski, duhovni život, slavu, čast, besmrtnost, božansku prirodu, kao Mesijin su nasljednik u njegovom kraljevstvu. Svi koji bi tako učinili, bit će ubrojeni u Abrahamovo duhovno sjeme, kroz koje će sve obitelji na zemlji na kraju dobiti svoj blagoslov. Ova je ponuda najprije data Židovu, ali nakon okupljanja svih voljnih i poslušnih tog naroda, poziv je proširen na one koji su voljni i poslušni, koji imaju uši da čuju i srca za poslušnost bez obzira na sve nacionalne linije. Svima njima su bili jasni uvjeti učeništva, uvjeti samožrtvovanja do smrti. Ako tko hoće biti moj učenik, neka se odrekne samoga sebe i uzme svoj križ i slijedi me. I gdje sam ja, tamo će biti i moj učenik.
Ovoj klasi je obećan vječni život. Iako nisu bili u stanju u svakoj pojedinosti zadržati duh Mojsijevog zakona. Židovi su smatrali da je to poništavanje zakona. Isus i apostoli odgovaraju, ne. Ovi Isusovi učenici ili sljedbenici žrtvuju svoje zemaljske interese i prava i tako postaju mrtvi za zemaljske stvari. Bog prihvaća njihove žrtve i daje im začeće Duhom Svetim. Tako postaju nova stvorenja u Kristu. Ova nova stvorenja nisu pod nikakvim zakonom grijeha i smrti, niti imaju bilo kakve nesavršenosti. Zakon duha života u Kristu Isusu oslobodio ih je od zakona grijeha i smrti. Rimljanima 8.2. Ali prigovarač pita, kako bi Bog mogao prihvatiti okaljanu ponudu? I nadalje, ne smatraju li se ta nova stvorenja odgovorna za ponašanje svog tijela, sve dok su živa, dok se njihova žrtva ne završi? Sveto pismo odgovara. Veliki prvosvećenik koji te prinose predstavlja kao dio svoje vlastite žrtve. Prekriva njihove nesavršenosti i mane pripisivanjem zasluga svoje vlastite žrtve koja je već u rukama pravde i čeka na primjenu u korist grijeha svijeta. Kada nas ovaj veliki svećenik tako predstavlja Bogu, pokrivene njegovom vlastitom zaslugom kao haljinom, sigurni smo da su žrtve svete i Bogu prihvatljive. Rimljanima 12.1. Što se tiče kasnijih slabosti tijela, novo stvorenje se doista smatra odgovornim za svoje smrtno tijelo, ali budući da je naš veliki svećenik okusio smrt za svakog čovjeka i za sve grijehe nasljedstva, stoga su ova nova stvorenja u Kristu uvjerena da svi njihovi prijestupi, bilo zbog neznanja ili slabosti, mogu biti oprošteni i da će otkupitelj, njihova glava i predstavnik u slavi, po zahtjevu pripisati svoju zaslugu za ukidanje takvih nesavršenosti kako bi se tako mogli održati u svom položaju s Ocem, bez mrlja ili bora ili bilo čega sličnog. Efežanima 5.27. Tako su ispunjeni zahtjevi božanskog zakona u odnosu na crkvu. Ali savez crkve znači više od pukog poštivanja zakona. To je savez za žrtvovanje. A pravda, božanski zakon, nije mogao zahtijevati žrtvu. Savez crkve koji ona dijeli sa svojim gospodinom i otkupiteljem je dogovor da se po svaku cijenu žrtvuju svi zemaljski interesi u vršenju božanske volje. Nagrada za obdržavanje ovog saveza bit će dobivena u prvom uskrsnuću, promjenom u nebesku slavu, čast i besmrtnost. Uvjeti ovog saveza glase: saberite k meni, svete moje, govori gospodin, one koji su sklopili savez sa mnom žrtvom. Psalam 55. stih. Ispunjenje proroka također. Židovu se činilo kao da će evanđelski poziv poništiti sve proroke za koje je sveti Petar rekao da su svi sveti proroci od početka svijeta govorili o vremenima obnove i blagoslovima pri dolasku Mesije. Djela 3. poglavlje 19. do 21. redak. Židovima se još uvijek čini kao da mora postojati neka pogreška, da je Isus, da je bio Mesija, trebao započeti djelo obnove, djelo društvenog, moralnog, intelektualnog i fizičkog uzdizanja za čovječanstvo, koristeći Izrael kao svoj kanal, svoje zastupnike. Židov ukazuje na 18 stoljeća kršćanskog propovijedanja i kaže da ako su kršćani u pravu, to poništava sva proročanstva iz prošlosti. Koji je odgovor na ovo? Isus daje odgovor, govoreći da se proročanstva ostvaruju. Proročanstva govore ne samo o Isusu, nego i o njegovoj braći, malom stadu, razredu zaručnice. I ta klasa mora biti odabrana prije nego što se druge značajke proročanstava mogu ispuniti.
objavit ću tvoje ime svojoj braći, Psalam 22. stih i Hebrejima 2.12. Ovo je sadašnje djelo, djelo odabira klase koji je spomenuo psalmist, govoreći: rekao sam da ste bogovi, svi vi sinovi svevišnjega, ali svi ćete kao ljudi umrijeti, Psalam 82.6. stih. Zakon i proroci ističu nužnost svećeničke klase pod visokim svećenikom, žrtvujućeg razreda koji će postati kraljevsko svećenstvo. Ova proročanstva su u procesu ispunjenja. Ni zakon, ni proroci se ne zanemaruju. Uskoro će ovo obilježje božanskog plana biti ostvareno. Crkva će biti proslavljena sa svojim gospodinom i tada će se one značajke zakona i proroka koje zasljepljuju oči Izraela početi ispunjavati i donijet će im blagoslov, a preko njih i blagoslov svijetu, daleko iznad njihovih najviših koncepcija. Ako bi dakle bilo tko od Isusovih sljedbenika prekršio 10 zapovjedi i podučavao ljude da to čine, očito bi to bilo učinjeno zbog neznanja i nerazumijevanja, te bi se tako označio kao Isusov sljedbenik na niskoj razini i jedan od najmanjih u kraljevstvu. Ovo bi vrijedilo za gospodinove sljedbenike u sadašnje vrijeme. Crkva je kraljevstvo u embriju i braća bi svakog brata u takvom stavu trebala smatrati slabim i ne bi mu smjeli dati istaknuti položaj u službi crkve. Standard farizeja niži. U Isusovo vrijeme farizeji su se ponosili svojom revnošću za zakon i nalazili su zamjerke na Isusovim učenicima i njemu samome što je subotom liječio bolesne. Umjesto da prizna njihove tvrdnje, Isus ih je u više navrata pokazao kao lažne. Posebno su poštivali male zahtjeve zakona, ali su nemarno poštivali njegov duh ljubavi. To je Isus nazvao licemjerjem. Izjavio je da, osim ako njegovi sljedbenici ne budu bliži u srcu od farizeja, oni uopće neće ući u kraljevstvo. Moramo se sjetiti razlike između embrijskog kraljevstva, koje je inaugurirano na pedesetnicu, i slavnog kraljevstva u koje će vjernici biti uvedeni promjenom prvog uskrsnuća. Osim ako njegovi sljedbenici ne bi imali više duha božanskog zakona od farizeja, oni ne bi bili sposobni za začeće na pedesetnicu. Nitko osim onih koji ljube pravednost i koji stoga imaju duh božanskog zakona uopće nisu prihvatljivi u crkvi. Crkvi prvorođenih, čija su imena zapisana na nebu. Farizeji su držali slovo zakona i govorili: čuvajte se da ne ubijete čovjeka, jer bi vas to podvrglo presudi ili suđenju pred vijećem ili mjesnim sudom u vašem gradu, ali Isus je učio da je mržnja ubojstvo, čak i ako ne ide do ubijanja. Toliko je visoko ovo mjerilo među gospodinovim posvećenim narodom da bi bila ozbiljna stvar da se jedan od njih čak i malo ljuti. A ako je bio dovoljno ljut da brata Kristijana nazove budalom, to bi značilo da je u ozbiljnoj opasnosti od druge smrti, gehene. Svi Kristovi sljedbenici dakle moraju čuvati ne samo svoja djela, nego i svoje usne i same misli svojih srca, da čak i u mislima budu u potpunom skladu sa samim duhom božanskog zakona ljubavi. I ako prilazeći prijestolju milosti nađu bilo kakav drugi duh u svojim srcima, ne bi trebali ići dalje prema Bogu, nego se najprije pomiriti sa svojim bratom. Pod prispodobom o uhićenju, osudi i zatvaranju, naš gospodin uči svoje sljedbenike da ako imaju pogrešan osjećaj prema bratu, trebaju požuriti da riješe stvar. Svaki trenutak kašnjenja ugrožava njihov duhovni položaj kod gospodina i otežava sebi odnos s Bogom. Nagovještaj je da ako smo povrijedili brata i odugovlačili da stvar ispravimo i slučaj dođe pred gospodina na rješavanje, bit ćemo obvezni pretrpjeti punu kaznu za svoje zanemarivanje, najveći iznos.
prije nego što budemo bili potpuno vraćeni u božansku naklonost i zajedništvo.